Steiner je još prije sto godina upozorio na tri pojave koje su se ili ostvarile, koje se upravo ostvaruju i tek će se ostvariti. Prva se tiče moći medija, kojima se Steiner suprotstavio još u doba kada se nije mogao naslutiti razmjer njihova razvoja, jer njihove poruke zavode i zaobilaze naše pravo ja. Mislim da ne treba puno elaborirati na ovu temu. Većina ljudi je nakon ove dvije godine masovne histerije i psihoze svjesna da mediji ne da dijele istinite informacije, već propagandu i pranje mozga, što i čak ulazi u domenu crne psihijatrije prije. Poznato je da je informacija formacija, ona formira naše mišljenje, našu svijest.